cijenu svoju loju. Uvijek je blizu, ali nikad dovoljno. Kada svjetlost pada na neke prozirne tvari, kao što su staklo ili voda, tada zrake svjetlosti mogu proći kroz te tvari i ne stvaraju sjenu. Ali nakon što snop svjetlosti padne na neproziran predmet, nastaje sjena. No niti sve sjene nisu iste. Primjerice, oštrina ruba sjene zavisi od izvora svjetlosti. Kako se svjetlost širi u pravcima, ako je jedan izvor svjetlosti, sjena ima oštrije rubove. A ako su dva ili više, tada su rubovi sjene mekši i nejasniji. Pa čak od jedne sjene mogu nastati dvije ili više. No sjena nije samo silueta nekog predmeta ili lika. Često možemo čuti frazu da je na nekoga pala sjena. Odnosno da se sumnja u njegovu čestitost i poštenje. Ili pak da je netko toliko kukavan da se boji svoje vlastite sjene. U psihologiji sjena predstavlja našu tamniju polovicu. Sve ono što pokušavamo zanijekati ili sakriti od samih sebe ili drugih. Strah, bijes, krivnja, mržnja. Popis je dugačak. I dok nas zadirkuju u školi ili na poslu, dok dobivamo jedinice ili packe, dok se ljudi oko nas razboljevaju i umiru, mi se moramo praviti da je sve dobro i vidjeti samo svjetlo. Inače smo mračni, teški i nepodnošljivi. I tako do samog kraja ili neminovnog emocionalnog raspada. No je li baš dobro sramiti se vlastitih emocija? Postoje li uopće krive emocije? Kako poslovica kaže, dok je sunca, bit će i sjene. To je teatar života.